odradili smo i ovaj ciklus i sada imamo 4 godine pred sobom mir da idu raditi naši ministri, naši državni tajnici, naši saborski zastupnici i idemo se pripremati za lokalne izbore i pokazati još jedanput i dokazati da je Domovinski pokret treća stranka u Republici Hrvatskoj. Sačuvali smo cijelo ovo vrijeme kampanje i Ivan Penava i ja dostojanstvo stranke. Borili smo se za dostojanstvo stranke da ne idemo prljavo, vrijeđajući bilo koga na najnižoj razini kako je druga strana radila. Pokazali su i danas pri svom izlasku gdje jedan koji se predstavlja i je doktor Igor Peternel, ljudima koji tu sjede, ima ih od 70 godina i žena i muškaraca, viče smeća, smeća. Ja nemam titulu doktora, ali držim dostojanstvo, držim dignitet, svoj dignitet držim i nikad se ne bi spustio na takav nivo. Ali to su oni. Mi dalje pozivamo i pružamo ruku i ovima koji su izašli iz dvorane, poraženi, njih 39, 64 čovjeka, delegata, županijskih organizacija, predsjednici, ministri, saborski zastupnici, državni tajnici su ostali s nama i idemo dalje raditi pošteno i čestito. Rekao sam tamo kod spomenika prvom predsjedniku Franji Tuđmanu, kandidirao sam se za zamjenika predsjednika Domovinskog pokreta da skinem ljagu koja prati Domovinski pokret od samog osnivanja, a ja sam bio jedan od osnivača, da smo tajkunska stranka, da smo stranka iza koje stoji ruski kapital, američki kapital i ko zna kakav kapital i ko zna kakvi ljudi iz sjene vuku predsjednike Domovinskog pokreta i da su marionete govorili i kako su pokušali prikazati da neko im prijeti. S čim ja mogu prijetiti kao saborski zastupnik ili Ivan Penava kao saborski zastupnik? Ako je iko mogao prijetiti, to je mogao prijetiti Mario Radić, koji od tih delegata koji su izašli sa njim ima zaposlenike Z1 televizije među delegatima, ima zaposlenike Peveksa i svojih ostalih firmi. Prema tome, ja i Ivan Penava stvarno nismo mogli prijetiti s čime. Evo, hvala lijepo. Prema tome, to što je Peternel rekao da će on izaći, može govoriti samo u svoje ime, ne može govoriti u ime 4 saborska zastupnika, jer s nama su u dvorani. A ja mislim, poznajući gospodina Peternela, kad prespava, kad dođe sebi, mislim od poraza, mislim da će u ponedjeljak promijeniti priču i da vjerojatno će ostati u Domovinskom pokretu. I ja ga pozivam ovim putem i sve njih, slobodno mjesta ima za svakog u Domovinskom pokretu, nikakve odmazde, nikakve progona ili izbacivanja mi nećemo raditi. To nije Ivan Penava, to nisam ja. Zašto niste?